kao Zlatko Garu. Dobro, gospoda, bavite li se vi ikakvim sportom nakon svih tih bakanalija? Pa treba računati da dolazi zima, hladna zima i treba vježbati lakati Vidim kako vježbate. To je ovo i mislim da je taj trening, ljetni trening jako dobar za predstojeće zimske dane. Možda bi mogli otići na jug otoka, nekako mi se čini da je u Bolu na Braču ipak više onih koji se vole baviti sportom, zato ćemo pogledati priču. Mario Možnik uvijek bira Bol za svoj aktivni odmor. Ovo je njen idealan odbor, a moj izgleda potpuno drugačije. Pa bez sporta se stvarno ne mogu zamisliti. Ja sam potpuno sportski tip, ne samo gimnastika koja je moja primarna aktivnost i koju najviše volim. Tu su sve ostale aktivnosti, svi ostali sportovi. Ja ne znam uopće da li postoji sport koji ja ne prakticiram i u kojem uživam. Pa mi gimnastičari općenito imamo taj recimo problem ili što, da smo dosta primijećeni na plaži zato što jednostavno imamo jako malo potkožnog masnog tkiva, imamo izražene mišiće i to često bude primijećeno na plaži. Pa ja sam, dok sam još bio na početku fakulteta, tamo negdje sa 19-20 godina, zapravo je odradio nekoliko revija. Mislim da nije bilo baš za donje rublje, nego općenito za neku odjeću i obuću. Tako da je to bilo jedno lijepo iskustvo, ali u zadnje vrijeme nisam imao nekakvih ponuda. Ali ne bi mi to bio problem, zašto ne, ja volim nove iskustva, nove izazove. Kao vrhunski sportaš moram uvijek paziti na prehranu, pogotovo kada sam na odmoru, kada nemam toliko treninga. Zato se najrađe odlučujem, pogotovo kad sam na moru, za ribu. Pa prije 3 godine kada sam prvi put došao na Bol, probao sam kajtat, išao sam u školu kajta. Nakon 3-4 dana naučio sam se voziti, naučio sam voziti gore u vjetar i zavolio sam ovu aktivnost, ovaj sport. Za baviti se kajtanjem važno je poznavati vjetar i ajmo reći osjetiti taj vjetar jer kajt je zapravo zmaj koji se puni sa vjetrom i treba znači taj zmaj vuče kajtera i treba se penjati gore u vjetar jer ako ne znate ići gore u vjetar onda vas odnese dolje skroz do kraja otoka. Postoji više kajteva, postoje kajtevi za baš brzo surfanje, postoje za freestyle, za skakanje. Ja sam više na ovoj freestyle dasci, trenutno učim baš kako skakati sa kajtom jer se može tići u zrak i do 10 metara što je odlično i to je to.